Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Pričamo i dalje o zlu, danas ćemo razgovarati o tome kako je zlo u biti suštinski izostanak ljubavi. Jel? Zlo i klaster B koji je u zlu. Znači, mi to stvarno govorimo o suštinskom izostanku ljubavi. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam ako me pratite na platformi Patreon, tamo imate različite benefite ovisno o razini članstva, također vam hvala za komentare, za podršku, za divne mailove, za donacije, za super zahvale, znači ovaj mali gumb dolje desno, i hvala vam svima koji radite sa mnom, bilo individualno, a bilo da ste u mojim edukacijama. Idemo mi na našu temu, zapravo govorili smo jel, o tome koliki je nasljedni aspekt ako pričamo o zlu, i u tom razgovoru smo nekako definirali kako ljudi u zlu jednostavno nemaju sposobnost emotivnog doživljaja i oni procesuiraju emotivna iskustva na jedan drugi način, odnosno kod njih ne postoji ta distinkcija je li neko iskustvo emotivno ili intelektualno, i oni zapravo samo razumiju svijet, jel, kroz tu intelektualnu prizmu. Zato oni nemaju reakciju, nemaju razliku u reakciji na običnu ili emotivno nabijenu riječ. Kod njih je sve to nekako zapravo bezbojno. Sve je nekako jedna ravna crta. I onda na koji način se korelira to odsustvo savjesti i to odsustvo emotivne obrade, odsustvo zapravo te percepcije emotivnog doživljaja. O čemu mi tu zapravo govorimo? Šta je savjest? Rekli smo da je savjest taj naš osjećaj povezanosti sa drugim živim bićima. Ne nužno sa ljudima, ali povezano sa drugim živim bićima. I sad, upravo taj osjećaj savjesti je nama korektivan mehanizam. Mi zapravo zbog osjećaja savjesti nismo sposobni činiti zlo, nismo sposobni činiti zlodjela. Ako i učinimo nekome nešto nažao, bilo u afektu, bilo zbog neke naše loše procjene, nas muči krivnja, nas muči ta neka grižnja savjesti, zato što nama je nepodnošljiva svijest da smo drugom živom biću učinili nešto nažao. A nama je to nepodnošljivo zato što imamo taj osjećaj povezanosti. Pazite, vi kad nemate taj osjećaj povezanosti, vi nemate korektivni mehanizam. Vi nemate automatski nemate osjećaj krivnje. Vi ne vidite je li nešto loše ili dobro, osim kroz prizmu sebe sami. Znači, je li nešto dobro ili loše za mene? Ako nisam povezana s drugim živim bićima, ja nisam ni sposobna vidjeti izvan tog gabarita. Znači, je li dobro ili loše za mene? Nemam osjećaj povezanosti. I to je istinska praznina, jel, klaster bija. Tako da, tu mi možemo povezati korelaciju, znači, jer ako mi govorimo o ljudima koji su zli, oni su suštinski, jel, beskrupulozni, i oni zapravo, šta bi to značilo? To znači da oni nemaju morala. Zato, jer upravo zato što nemaju morala su sposobni, jel, raditi zlodjela. To je dalje korelirano sa odsustvom savjesti. Ali kakve veze to ima sa ljubavi? Pričali smo o ljubavi, jel? I pričali smo kako je zapravo ljubav nemoguće definirati. Međutim, kroz prizmu savjesti mi možemo reći da je ljubav najčistiji oblik savjesti.
Jer šta je drugo ljubav nego upravo to osjećaj povezanosti s drugim živim bićima koji nas motivira da budemo, jel, dobri i što bolji ljudi, koji nas motivira postati najbolja verzija sebe. Što zbog sebe samih, ali mi smo svjesni da ne možemo promatrati sebe same bez da to koreliramo, znači da bez da sebe gledamo kroz prizmu drugih. Osoba u zlu, osoba koja klasterbi uopće nema ovu percepciju, uopće nema ovaj osjećaj. Pazite, ako osoba nema osjećaj povezanosti sa drugim bićima, automatski toj osobi druga bića nisu bitna. I ja znam kako ovo zvuči. Ali apsorbirajte tu informaciju. Zlim ljudima drugi ljudi nisu bitni. I ako vam se to čini nevjerojatno, pogledajte njihova djela, pogledajte njihove poteze. Kako objasniti da neko nemarom ili sa predumišljajem drugoj osobi upropasti život, doslovce upropasti život, otuđi imovinu, uništi karijeru, Bože, mislim ono, ne daj Bože, tu govorimo i o ozbiljnim zločinima, tipo ubojstvo i ostalo. Kako objasniti da osoba to može učiniti? Samo time da joj nije stalo, znači nije ju briga. Klaster B su ljudi koje nije briga za druge ljude. To što mogu pokazivati, praviti drukčiju sliku, iza tog će se uvijek kriti neki motiv, a koji je samo i isključivo za njihovu korist i za njihovu dobrobit. Tako da, ma koliko ovo strašno zvučalo, ali to je zapravo jedino objašnjenje, jedino logično objašnjenje, ma kako se nevjerojatnim činili. Pazite, ako ste osoba sa savjesti, vrlo je nadrealna i apstraktna ideja biti bez savjesti. Međutim, to je upravo ono o čemu mi pričamo u ovoj priči o zlu. I da je zla od svijeta i vijeka je. Postoji vam jedna priča, i ovo će biti zapravo strašna priča, i ja ju samo prenosim. Znači, ja ovo ne govorim kao opravdavanje tog postupka ili suprotno. Ali znači, na sjeverozapadnoj Aljasci vam, znači, domicilni narod, oduvijek, znači u njihovoj kulturi, postoji izraz Kun langeta. I to je znači čovjek čiji um zna šta treba činiti, ali to ne čini. Znači, to je čovjek čiji um zna šta treba činiti, ali to ne čini. I to vam je upravo to, to je odsustvo savjesti. Šta to u praksi znači? Znači, to su oni članovi društva koji izbjegavaju svoje obaveze, ne idu u lov, ostaju u selu. Kada drugih muškaraca nema, oni prisiljavaju na općenje tuđe žene i zapravo rade sve moguće nemoralne rabote, jel? Zašto to rade? Zato što nemaju savjesti i smatraju da je to sasvim okej. I imaju neko opravdanje za to. I onda šta taj narod sjeverozapadne Aljaske, kako oni rješavaju te kulangete? Mislim, to je gotovo komično, ali je zapravo tragikomično. Znači, njih treba izvući iz sela i onda kada nema svjedoka, onda ih treba baciti niz liticu u led, ali da niko ne vidi.
Znači, tako je, to je znači neki njihov pristup ljudima koji su bez savjesti i koji su u zlu. Znači, ja ovim ne pozivam na takva postupanja, ja o time zapravo, nego je meni ova priča prvo pokazatelj da stvarno zla je od kako je i svijeta i vijeka, što se kaže, ali isto tako kako ne postoji neki prihvatljivi, moralni, logični mehanizam boriti se, jel, protiv zla, nažalost. Zato što je ono toliko nadrealno, apstraktno i zapravo nadilazi neku zdravorazumsku i maštu i neki zdravorazumski, jel, rezon. I to je tu suštinski problem. Jer, okej, znamo šta je sad, šta je to zlo. Sve nam je to jasno. Međutim, šta ćemo s tim, jel? Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam na svim komentarima, hvala vam za svu podršku, za mailove, za donacije, hvala vam za super zahvale, ovaj mali gumb dolje desno i hvala vam svima koji radite sa mnom. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!